Отчасти! Воу! Дрэв! Gospođe i gospodo, vojnici, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Надесно равней! Се! По! Зор! Državnu zastavu nosi natporučnik Igor Škorić. Pozivamo sve nazočne da minutom tišine odamo dužno poštovanje svim poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima. Gospodo ročnici, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjede, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Srdačno vas pozdravljam, a prije svega pripadnicima 18. naraštaja vojnika na dragovoljnom vojnom osposobljavanju od srca čestitam na položenoj prisezi. Poštovane vojnikinje i vojnici, današnjom ste se prisegom obvezali na vjernost domovini te na profesionalno izvršavanje svojih obveza uz poštivanje Ustava i zakona. Osobito me veseli interes vas mladih, obrazovanih i perspektivnih ljudi za ulazak u oružane snage, jer ljudi su temelj našeg obrambenog sustava. To se najbolje pokazalo u Domovinskom ratu, kada smo slabije naoružani, ali odlučni da obranimo svoju domovinu, uspjeli pobijediti neprijatelja. Zato neka vam Domovinski rat i požrtvovnost hrvatskih branitelja bude inspiracija i nadahnuće. Osobito mi je zadovoljstvo i ponos biti danas s vama ovdje u vojarni 123. brigade Hrvatske vojske u Požegi. Na ovaj, za sve nas, veliki svečani dan. Čestitam vama, 18. naraštaju dragovoljnih ročnika, na položenoj prisezi. Danas ste postali pripadnici pobjedničkih oružanih snaga Republike Hrvatske, pobjedničke Hrvatske vojske. Budite ponosni na to. U vama gledam naše nasljednike. Vidim one djevojke i mladiće koji će dalje prenositi duh pobjednika, snagu i domoljublje vaših očeva i djedova u izgradnji stabilne, sigurne, bolje Hrvatske. Dok je ovakve hrvatske mladosti, Hrvatska vojska ima sjajnu budućnost. To je ona časna vojska izrasla iz odlučnosti hrvatskih branitelja. Vojska koja teži najboljim rezultatima, koja se ne boji izazova, koja izazove savladava. Održavajući današnju svečanost, prisjećamo se s poštovanjem svih poginulih, preminulih i nestalih sudionika Domovinskog rata te iskazujemo počast i zahvalnost dragovoljcima i svim braniteljima. Vjerujem da bi svi koji su sudjelovali u Domovinskom ratu danas bili ponosni da mogu prisustvovati ovom događaju. Svi oni borili su se da bi vama, mladim naraštajima, omogućili ostvarenje vaših snova u slobodi. Zbog toga mi je iznimno drago da ste dragovoljno odabrali vojni poziv i da želite služiti vojni rok. Poštovanje. Dakle, primarno oružje im je
AK-47, automatska puška. Također upoznaju se i sa našom hrvatskom jurišnom puškom VHS-1. Namijenjena je za potporu pješačkim i manevarskim postrojbama. Maksimalni domet 15.300 metara. Potom je namijenjena za uništavanje .125 mm. Otac mi je bio hrvatski branitelj, on mi je bio nekakav poticaj i potpora u ovome svemu. Dragovoljno vojno osposobljavanje prijavila sam se isključivo iz nekakve znatiželje i željom za daljnjim radom u oružanim snagama, nekakvim daljim napredovanjem i školovanjem ovdje.